Sestre bliznakinje Natalija i Milica Milošević su talentovane djevojčice koje sa samo 9 godina znaju da izvode razne akrobacije. Bave se sa 4 sporta, ne zapostavljajući ni školske obaveze. S obzirom da njihova porodica porijeklom iz Hercegovine ima kuću i u Americi, gdje su živjele jedan period života, djevojčice govore i engleski jezik. Dobro, živjele ste u Americi? Da, da. Tamo smo trenirali gimnastiku i plivanje sa 2 godine, a ovdje treniramo rukomet, školu, sporta, ples i košarku. Natalija i Milica imaju još 2 sestre, pa njih 4 sa majkom trenutno borave u Trebinju, gdje pohađaju osnovnu školu Jovan Jovanović Zmaj. Da li vam je naporan toliko sportova? Nije. Koji vam je najdraži? Rukomet. Meni to svi isti. Gdje vam je ljepše živjeti, tamo ili ovdje? Ovdje. Ovdje ima, ovdje možemo se puno zabijati, tamo ne možemo. Kada se smiri epidemiološka situacija, život će ove 2 djevojčice opet odvesti u Ameriku, ali one će se uvijek rado vraćati u Trebinje, jer slobodu koju pruža ovaj grad u Americi nemaju.